Puno se prašine diglo oko novog Huaweijevog Harmony operativnog sustava. Ako ste redovito pratili naš portal, tada znate kako smo pisali o tome kako Huawei namjerava u svoje smartfone ugraditi potpuno novi operativni sustav koji su nazvali Harmony OS ili koji je u Kini poznatiji kao Hongmeng OS. Naravno, to je reakcija na američko-trgovinski kineski rat koji je i dalje u tijeku, koji ne jenjava, koji zaista je prilično jak, a u tom ratu, u stvari to je ekonomski rat, Amerika zabranjuje Kinezima, točnije Huaweiju, korištenje njihovih tehnologija kako u ovom softverskom dijelu, dakle zabrana Google-ovih aplikacija, tako i u hardverskom dijelu što se odnosi na razvoj procesora. No, međutim, čini se kako je Huawei dovoljno jaka kompanija, imaju desetke tisuća programera i zaposlenika da i ne govorim, tako da su odlučili napraviti svoj operativni sustav. Sjećam se priče od kraja 2019. godine kada se govorilo i propitivalo, da tako kažem, hoće li se pojaviti novi Harmony OS na Huawei pametnim telefonima. To se nije dogodilo, no međutim, taj je operativni sustav primijenjen u nekim njihovim drugim uređajima, kao što su recimo automobilska tehnologija, infotainment sustavi, Internet of Things, dakle internet stvari i mnogim drugim uređajima, no međutim mislim da nitko nije vjerovao kako će u godinu dana Huaweijevi stručnjaci, programeri i ekipa koja se bavi softverom uspjeti izgraditi i napraviti taj dio. Nitko nije vjerovao kako će u godinu dana Huaweijevi stručnjaci, programeri i softveraši uspjeti prilagoditi Harmony OS pametnim telefonima. U stvari tu i nema neke velike filozofije jer se radi u stvari o Linux operativnom sustavu, odnosno Linux jezgri na kojoj leži i Android sustav, ali leži također i Harmony operativni sustav. Prvi smartfoni koji bi trebali dobiti novi Harmony operativni sustav je Mate 40 serija koja trenutno radi naravno na Android operativnom sustavu, no međutim Huawei namjerava zamijeniti taj operativni sustav i staviti Harmony OS. Za sada nije sigurno da li će i drugi smartfoni dobiti taj novi operativni sustav, jer ova transformacija iz Androida u Harmony OS za Mate 40 Huawei u seriju bi trebala se dogoditi 16. prosinca, tako su oni zakazali taj datum, no međutim, da li će dobiti ovi stari uređaj, neki drugi modeli, dakle ili P serija, Y serija ili neke druge serije od Huawei-a ovaj operativni sustav za sada ne znamo, no međutim, postoji dobra vjerojatnost kako bi se i to moglo dogoditi. No ono što je gotovo sigurno, a vrijeme će pokazati da li je to točno, je kako će novi Huawei uređaj vrlo vjerojatno raditi na novom Harmony operativnom sustavu. Da li će napustiti potpuno Android za sada ne znamo, no međutim, ako priča krene u tom smjeru, zaista ne znamo kako će se ova softverska bajka razvijati, s obzirom da imamo dva vodeća operativna sustava koji su oba dva vlasnici Amerikanci, dakle Android i iOS za Apple pametne telefone. Vidjet ćemo hoće li Huawei u svom naumu uspjeti ili će izgorjeti u svojim željama. To će definitivno pokazati i kupci i koliko će zaista Huawei imati novca i ulagati u razvoj operativnog sustava, a što zaista nisu male sume.